Je li posljednje devastiranje Saborne crkve Svete Trojice u Mostaru samo još jedan u nizu izgreda ili izravna poruka Srbima da nisu dobrodošli na svojim ognjištima u dolini Neretve? Jesu li baš slučajne brojne provale i krađe u parohijskim domovima u Mostaru, Bijelom Polju, Blagaju, Žitomislićima? Koliko su ovi slučajevi povezani s devastiranjem partizanskog groblja u Mostaru, pravoslavnog groblja u mostarskom naselju Vihovići i galerije Aluminij? Zašto se čekalo 20 godina da Srbi postanu konstitutivan narod u HNŽ-u i što im je to donijelo u praksi što se tiče zapošljavanja i ostalih prava, te zbog čega srpska djeca, tamo gdje to zakon omogućuje, ne mogu pohađati nastavu na srpskom jeziku iz nacionalne skupine predmeta? O tim i drugim aktualnim pitanjima za Kompas RTV-a Herceg Bosne govore zamjenik predsjednika Gradskog vijeća Mostara Velibor Milivojević, starješina Saborne crkve Duško Kojić, te predsjednica Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta Mostar Sanja Bjelica Šagovnović. Urednik i voditelj Kompasa je Miroslav Vasilj.